je u sklopu Franjevačkog samostana. Samostan je nastao 1867. godine. Muzej sam je nastao 1884. godine, točnije 25.3.1884. godine pod vodstvom frata Franjo Lulića. Manje o njima ću kasnije govoriti, doduše bitno je da upamtite da su oni u početku, to i sami znate vjerovatno jer ste učili iz povijesti. Najstariji dio iz prapovijesti je ova ogrlica, točno ovdje je sastavljena od zubi, školjki i puževa, datira 14.000 do 10.000. Skupna predmeta pronađenih u Krijehnu Graciju Čitluku. Ukrasne igle su se najčešće koristile kod žena, odnosno ukras za kosu. Ga je sastavljena iz dva dijela, dok je prethodno bila iz jednog dijela. Možete vidjeti jedan štitnik za obraze koji se vjerovatno prikači za tu kačku. Konjske opreme i klinovi, klinovi za šatore koji su služili za prečušćivanje šatora. Hercegovina je prepoznatljiva po stelama, odnosno što je stela, stela je ništa više nego nadgrobni spomeni. E zato, tu i za vas gdje ste se vi lijepo naslonili, postoje dvije stele. Kao što mi danas Sime i drugih kršćana. Zapravo, nakon što su oni pobijeni, dakle, 45. zbirku umjetnina majka, ona nije nekog, nije stara, dakle, je otvorena prije 20 godina. Možemo reći da se ova galerija rodila sasvim slučajno. Naime, jedan od naših velikana, naših fratara, a inače je rodom iz ove župe ovdje, naše doktor, profesor doktor Ljudev Trupčić, koji je preveo Sveto pismo Novoga Zavjeta 1968. godine, prvi na hrvatski jezik. To je, možemo reći, ravno čudu jednome za naše prostore ovdje, hrvatsko govorno područje. Dakle, sa grčkog izvornika preveo je Novi Zavjet na hrvatski. Dođe kod njega negdje oko 10 na večer, izvan posjeta redovitih, i on njemu kaže, meni je došao kraj moga života, ja to osjećam. I ja sam skupljao skulpture na temu majka, slike, nešto vrijedno i nešto lijepo, a ja bi čak još nadodao. Nakon obilaska muzeja došli smo ovdje obeći galeriju majka. Sama je profesorica likovnog odgoja, odnosno likovne kulture u gimnaziji Ljubuški, Tamara Herceg. Tamara, došli ste sa učenicima, vidjeli smo dole u knjizi, dakle, knjizi posvete u muzeju, da su učenici gimnazije Ljubuški dolazili i uče. Riječ je o posjeti u sklopu izborne nastave, ali tako? Točno tako, evo već treći dan zaredom, zajedno sa izbornom nastavom posjećujemo Humački muzej, koji je inače najstariji muzej u državi, na što smo jako ponosni, i galeriju Majka. U utorak smo obišli spomenutu galeriju sa učenicima drugog razreda izborne nastave, jučer su to bili učenici trećih razreda, a danas smo tu s učenicima četvrtih razreda izbornih nastava. Ja zajedno sa profesoricom Irenom Mihaljević, Ivanom Gubalo i profesoricom Ivanom Grgić smo zajedno s učenicima obišli. Mislim da je ovo jedan i za njih i za nas jako važan događaj.